Evo, tamni se brkuju kao da brkujem, kao da brade nemam. Dobar dan, dobrodošli u novi video na kanalu. Evo, danas je već, mislim, srijeda. Bio sam... Malo se evo popravlja glas, znači bio sam promuko. Čak u ovom drugom dijelu videa koje sam već u biti snimio, samo radim uvod sad za taj dio. Ovoga vidite da sam još malo više možda promuko nego ovog trena. Uglavnom gaću sad žmigas da ne škljocka bez veze dok se ne upali zeleno svjetlo. Prošli tjedan ponedjeljak, utorak, srijeda nekako kad sam odradio, mada nisam trebao uopće ići, trebao sam odmah otići na bolovanje. Ali nekako sam bio izguro 3 dana i onda sam rekao ne mogu stvarno više. I bio sam otišao na bolovanje malo 2 dana, četvrtak, petak, subota, nedjeljak se nije radilo, ponedjeljak je bio praznik, tako da se već spojilo bilo i 5 dana i u međuvremenu sam prizdravio, ali sam već na kraju, kako sam i prizdravio, sam ostao bez glasa, samo mi se izgubio glas odjednom. Tako da, išao sam u ponedjeljak raditi, ali malo promuko, nebitno. Uglavnom se super sad osjećam, jedno šta se glas nije vratio još. Snimam video danas za vozače, samo specijalno za vozače, da riješimo jedno mitsko stvorenje, znači tahograf, i jedno mitsko pitanje vezano uz mitsko stvorenje, vađenje kartice iz mitskog stvorenja zvano tahograf. Ponovno, znači, mi se desilo, a i bilo je pitanje, znači ima, uvijek se neko nađe još ko nije sve to naučio, pa onda lijepo postaje pitanje, onda mu mi odgovorimo, a usput, znači ja specijalno moram odgovoriti na to pitanje i mojim kolegama koji su već dugo, pa čak kad bude i koordinator i ne zna takvu stvar, dobro, nebitno sad koordinator, ne koordinator, ali znači neko ko je u tom poslu, koji je već par puta radio module i ima već vozačku ne zna koliko dugo, ne zna najosnovniju stvar na tahografu. O čem se radi? Radi se o vađenju kartice na čekiću, zamislim. Znači šta mi se dogodilo? Dogodilo mi se evo neki dan, baš to kad sam bio bolestan, prije što ću otići na bolovanje, dolazi kolega, ja stao, kako sam stao, stoji vamo čekić gore, odradio sam 12 sati, skoro jel, znači ajmo zaokružiti da je bilo 18 na večer, da je sad 6 jutro, kolega dolazi, ja vadim svoju karticu i siđem dole, on se popne, ubacuje svoju karticu i kaže: "O, Lenart, problem, ti si kao izvadio na čekiću svoju karticu." Wow, i šta sad? U čem je rekao problem? A, kao, dobro, ti imaš problem. Rekao, halo, kolega. Pa sam mu se popeo ovamo gore, objasnio sam mu, on priča rumunjski, a hrvatski, ja sam mu na njemačkom objasnio koliko on razumije, to uglavnom sam mu objasnio i da li je shvatio, da li nije, da li on i dalje misli da je to tako kako on misli da je, ne znam, ali ja ću vam sad reći jednu stvar, znači, na zadnjem predavanju gdje sam mogao na svom materinjem jeziku ispitat sve i pitat, to je bilo u Sloveniji, čovjek koji je držao predavanje je to držao predavanje na slovenskom kojeg sam ja isto već tad bio dobro naučio, jako sam ga dobro razumio, nije mi moglo proći nešto da ja ne razumijem ako kažu, ali je čovjek i ponavljao na, ajmo reći, bosanskom, pošto je on bio iz Bosne i uglavnom ja sam na to predavanje ponesu bilježnicu, onda su rekli: "Lenart, to ćeš ti držati predavanje." Rekao ne, ja ću zapisivati jer sa predavanja jedno 30% ti možda ostane zapamćeno, oni 70% drugih jednostavno ti ispari. I onda su poslije, naravno, Damir, daj ti si pisao, reci mi ovo, reci mi ono. Rekao, što niste i vi pisali pa bi danas znali. I onda sam objašnjavao, a bio sam zapisao da ne bi što promaklo mi i da bi snimio video i snimio sam 12 videa u kojima sam sve objašnjavao. A ono što me još uvijek najviše iznervira, znači kad mi dođe neki kolega koji već ima kodove, radio, i kad mi dođe kaže izvadio si karticu na čekiću, pa šta onda, što bi rekao Darko, sve ti jebe, pa šta ima veze na čem sam izvadio, ti vadi na čem ti hoćeš, ja ću vaditi na čem ja hoću. A zašto sad pogledajte šta sam snimio kod kuće na ploči, šta sam nacrto, pa ćemo se onda vratiti nazad vamo u kabinu, eto. Znači, ajmo to ovako, pa recimo imamo tahograf, jer imamo volan, pa imamo ovako krevet, Imamo čekić, imamo još onu kocku, jel? A bitno volan, krevet, čekić. To nam je bitno. I sad, znači vi ujutro, sad znači moramo doći prvo do onog trena kad se vadi kartica dok se ponovo stavlja. A mi sad već imamo karticu unutra i mi smo tu na čekiću, pregledavamo kamion, krećemo raditi. Dok smo mi to gledali moramo imati ovdje 10 minuta, jel tako, 10 minuta. Minimalno smo mi pregledali kamion. Obavezno, pogotovo u Njemačkoj, ako ste nakon 5 minuta izašli na cestu, nešto se dogodilo, ispalo s kamiona, bilo šta, policija će vam reći B.A.G. zašto niste napravili kontrolu vozila prije nego što ste krenuli? Vi će reći, pa jesam, će reći kako kad ste bili na krevetu pa odmah na volan prešli, ili ste bili samo 3 minute na čekiću. Znači 10 minuta na čekiću gledali smo šta ima, šta smo radili. Ok, onda smo krenuli voziti, prebacilo se i sad vuče crtu ovdje po krevetu, jel tako? Nakon nekog vremena stali smo, on je opet se spustio na čekić, pa smo onda opet bili na čekiću neko vrijeme, pa smo opet krenuli voziti, pa smo vozili, pa smo stali na pauzu sad, pa smo napravili ovdje svoju pauzu, pa smo opet krenuli, vozili, došli na istovar, istovarili, bili na čekiću, pa smo opet vozili, došli smo do destinacije, do parkinga i tu smo stali, sad smo na čekiću. I sad kaže ovdje, ne, moraš kaže na krevet staviti ovdje gore, mora biti na krevetu barem 1 minutu. Zašto? Znači ovaj ovdje period, ovaj od ove točke do ove tu točke, znači ovaj tu period je jedan vaš radni dan, šihta jedna vaša. Znači ona je trajala kod mene na primjer 12 sati, 12:00. Sam ja od 6:00 do 18:00 nešto radio, tovaru iz tovaru, vozio se, bla bla, išao vamo tamo, jel tako? Znači to je tahograf zabilježio. Do ove ovdje točke ljudi, do te točke, to je zapisano. Znači nebitno sad šta sam ja bio na krevetu ili na čekiću, ja sam u tom trenu izvadio karticu. Znači napravio sam to primjerice točno u 17:53. To je zadnji zapis koji je kartica na sebe stavila. I zadnji zapis koji je tahograf imao te kartice. Ona je mrtva sad, kartica. Kao mrtav, kao ugašen mobitel ili još bolje mobitel bez baterije. Nema informacije, uskrsno otišao u nebese, kartice nema. Zapamtite taj detalj. Kartica je bilježila ovaj vaš zadnji posao koji ste imali. Sad je došao novi period od 17:53 do 05 ujutro, pošto mi smjena recimo meni počinje od 6, pa sam ja već u 0:50, ajde budemo napisali identično, 53. Znači ja sam imao ovdje točno od 5:53 na večer do 5:53 ujutro, točno 12 sati pauzu. 12 sati pauzu. Pauza. Zato sam ovdje izvadio karticu da bi sljedećih 12 radio pauzu. Pazite koji je to mit veliki. I došli smo do točke kad ja stavljam, znači sad spajamo ovo tu vrijeme. Sad tahograf zanima kad sam ja ubacio karticu unutra. Kaže on, gospodine, to je bio jučer 19.9. Vi ste izvadili karticu u 17:53. I ovdje šta ispod bude blica? Krevet. Ja mogu krevet prebaciti na čekić. Možda sam ja u 17:53 izašao iz tog kamiona, a u 18:07 ušao u drugi kamion. I onda me ovdje pita isti datum 17:53 do 18:03, onda ja stavim čekić. Znači, radio sam, samo sam prelazio iz jednog kamiona u drugi. Ali budući da sam ja 12 sati pauze radio, onda ovdje nema čekića. Tako. Znači, ja ostavljam da meni blica krevet. Ovdje mi piše, pošto sad već ujutro 29. i ima 5:53, 5, Sve će to tahograf izbaciti. 5.53. Šta se dešava? Šta ja radim? Blica mi krevet. On pita, da li ste vi od ove točke A do ove točke B, to jest od ovog jučerašnjeg vremena, od ovog vremena danas, radili pauzu, krevet? Ja kažem da. Ok, kvačicu stisnem, kaže all right. Izvinite, ja sam se, ja ne znam kako bi objasnio to ljudima, jer znači, neće sad biti bez ovo, znači da pizdim kad mi neko kaže, kad on dođe u smjenu, on je pametan i on mi kaže, Lenart, izvadio si karticu na čekiću, wow, ma nemoj, potvrđujem ti sad ujutro, pa sam bio na krevetu, jel kažem to 20. Da, ok. 9. Ja opet kažem da, ok. Znači do sad, 5.53. Ja kažem da, ok. On kaže, oh yes, thank you very much. Kaže meni moj tahograf. Kaže, ti si dakle radio pauza od 17.53 jučer do 5.53 sada. Ja kažem da. I kažem kolegama isto tako, dragi kolege. Nebitno je da li ste karticu izvadili na avionu, špejš hatlu, brodu, trajektu, na kombajnu, frezi ili motokultivatoru ili ne znam već na čemu. Nebitno je to šta ste vi imali u tom trenutku, nego je bitno da ste ujutro kad ste došli ponovo na posao ili kad ste ponovo nakon godišnjeg, nakon 2 tjedna došli u neki kamion, bilo koji bio to ili bilo koji drugi, potvrdili da ste od tog zadnjeg vađenja kartice, koji sam dao primjer 19.9. od 17.53 padao sve do 20. To je moglo biti 27. Mogu sam tijela dana biti na godišnjem. Znači, mene će sad pitati šta sam radio od 28.9. do, ne znam, 4.10. ili 5.10. Zato što sam bio 2 dana na bolovanju, pa je bio vikend, subota, nedjelja, pa je bio neradan dan, praznik, ponedjeljak, tek sutra dolazi na pozno, sutra već ima na 5 ili koji. Znači, sad će mi pitati šta se radio u tih par dana, a ja ću mu potvrditi pauza. Ja ću mu pitati da li pauza, ja kažem da, pauza. Znači, nebitno. Neće oni reći, vi ste izvadili na čekiću, vi ste sigurno bili na čekiću. Mi vam ovdje stavljamo čekić i ne dozvoljavamo da vi potvrdite krevet. Jel će vam napraviti? To neće. On će vam ovdje ponuditi krevet. Zato što kartica je u tom vremenu bila mrtva. Znači ona u tih 12 sati ili ne znam 68 sati ili koliko god to trajalo 2 tjedna. Ako je bilo 2 tjedna vi ćete morati donesti potvrdu iz firme da ste bili na godišnjem, da niste upravili vozom, da ste bili na bilo šta drugo, ali ćete morati neku potvrdu donesti da bi pokrili dane između koje niste radili. Ako su bili radni dana, ali ako nije bilo radnih dana, između meni znači sad su pitna 2 dana. Zato što ja sam u srijedu vozio, u srijedu jutro sam izadio, u četvrtak na večer, četvrtak i petak, sam trebao raditi do subote ujutro, nisam radio, znači za mene za četvrtak i petak može pitati da gdje ti su ti zapisi na kartici za ta 2 dana. Ja kažem ja sam radio, dajte potvrdu iz firme, iako je to po meni glupo, zato što će tahograf, u stvari nije glupo, bilo bi glupo kad bi postojala samo kartica, budući da sam ja mogao četvrtak i petak voziti kamion na disk, znači mogao sam neki kamion koji još ima, stari kamion koji ima disk, tahograf, mogao sam kartu staviti u džep, voziti na disk 2 dana i onda ući opet u ovaj kamion u kojem sam bio i reći da sam ja bio u biti sve te dane na odmoru. Jel? Zato znači postoji ovo ovdje. Znači ja mislim da smo to više mitsko pitanje riješili i da više neće biti dvojbe oko toga. Znači kad vas neko slobodno recite, rekao mi Damir Lenart, dakle, kartica. Znači koje pitanje postoje. Nebitno je da li ti, na primjer dok si ti na krevetu, da li smiješ upaliti kamion? Naravno. Ti si mogao sebi staviti TV, znači gledat film, mogao si jest, mogao si koristiti puno struje, ti ćeš upaliti kamion, imaš webasto, zima je, upali kamion dana fila da bi mogao jutro upaliti kamion, jel? Malo ćeš pripuniti akumulator. Znači ti ne smiješ jedino upaliti kamion i čitati CMR. Znači, ako ti dođe policija i kaže, dobro, što radite? Evo, radim pauzu. Pa šta čitate to? Pa CMR-ove. E pa to vam je kazna. To je popratna dokumentacija, pripremate se za posao, to je posao, to je vi radite sad. E, kaže, ali da sam čitao erotiku ili Playboy, to nema veze, to možete čitati bez problema. Znači, možete gledati porniče i upaliti kamion i biti na krevetu, tu vam ne može niko ništa napraviti, jel? Ne možete ostaviti da radi kamion 6 sati bez veze, jel? Da ga zagađuje i da troši i tako dalje. Ali da iz razloga baterije, struje i vas koji živite unutra, treba vam struja, morate upaliti agregat da malo nafila, jel tako? Tako isto kad se vadi kartica, nebitno na čemu, na krevetu, na ovome, na onome, sve što ste radili do tog trena to je već zapisano na kartici, a ono što ste radili do sljedećeg ubacivanja potvrdit ćete tog dana kad dođete u kamion. Lijepo ću vas pitati. Da li ste bili na pauzi? Kažete ok, jesam. Znači od tog i tog datuma do tog i tog datuma da, od tog i tog vremena do tog i tog vremena da, to je to zabilježeno. U tom trenu on zaobilježa ovaj ovdje dio kao pauzu. Od točno, na primjer, 12 sati. I dakle je to bilo 9 sati 57 minuta, 10 sati 16 minuta, 10 sati 19,5 minuta, znači nebitno. U tom trenu se to dešava i to je to. I nadam se da smo to više riješili. A evo situacije u kojoj sam iz kamiona prešao u drugi kamion, da vidimo šta će se dogoditi. Ubacio vam karticu. Aha, kaže Lenart. Zadnje vađenje 6.10, to je danas. Ok. M unos, pazi, kaže od 6.10.2022. od 11.20. Da li sam ja radio pauzu? Ja sad mogu staviti kocku. Mogu staviti čekić. Kužiš, ne? A mogu staviti i krevet ipak, ne, upitnik. Ne znam šta mu je upitnik, ovo je jedino... Begin lan, šta hoću staviti, početnu državu, šta već ne, želim staviti krevet jednostavno. Opa, evo ga, ubacio sam šta? 9 minuta kreveta, a izvadio bio na čekiću. A kako to može biti? Kako to može biti? Bože moj dragi. E, moji ljudi. I evo ga, prošlo je samo 1 minuta, kartica se očitala i šta kaže? Gledaj, 17 minuta pauze. Znači, on je meni uzeo pauzu iz onog kreveta, iz onog kreveta. Meni je on sad pripisao pauzu iz onog kamiona u ovaj kamion. Jeste vi vidjeli koji to misterij? Znači, nebitno na čem si izvadio karticu. Ako si izvadio na čekiću, to pripada onom dijelu. Znači to pripada tom danu. Ako si završio sa danom, vozio ovo ono. Znači ne moraš stavljati 5 minutu, 2 samo da bude kreveta da bi on to povezao. Ne, ne moraš. Znači ako si ju izvadio na čekiću do te milisekunde, stotinke, do čega. To pripada tom radnom danu. To je zapis koji ostaje tamo. Pauzu ćeš potvrđivati kad ponovno uđeš u kamion, zapamtite to. I tad je bitno šta stoji, a ne šta je stajalo bilo. Jel sad to jasno? Nemojte više da se ponavljam, dobit ćete batina. Jasno. I ovo je ujedno bio odgovor na pitanje onog dečka koji je pitao, kojem to nije bilo jasno. Znači, za njega zove sve iskusne, pametne koji kažu, vadio si, zašto si vadio, za njih je bio ovaj video. Evo vam.